Drage moje sugrađanke, dragi moji sugrađani, uvaženi prijatelji, poštovani predsjedniče partije, dragi posjetioci ovog skupa, hvala vam na toplom dočeku. Večeras smo zajedno da damo podršku odborničkoj listi Zrelo naprijed za evropsko bijelo polje. Listi različitih nacija i vjera. Listi uspješnih ljudi. Listi lijepih dama, a taj kvalitet nema ni jedna konkurentska lista. Kvalitet naše liste je garant naše pobjede. Ova naša lista je sigurnost za međunacionalnu i međuvjersku toleranciju. Ona je sigurnost za stabilnost, za napredak i za razvoj našeg grada. Ona je sigurnost da ćemo nastaviti da živimo u razlikama kao i do sada. Da živimo u razlikama kao bogatstvom našeg življenja, a ne kao našim usudom. Crna Gora je po tome prepoznata u regionu, a naše bijelo polje je također prepoznato u Crnoj Gori i u regionu. I za takav suživot dobilo je i međunarodno priznanje. Sa tim priznanjem ponosi se svaka Bjelopoljka i ponosi se svaki Bjelopoljac. Bijelo polje je na svim izborima bilo, bit će i ostaće bastion Demokratske partije socijalista. Zato što je sačuvala mir na ovim prostorima, a prijetio nam je haos. Živjeli smo u ratnom okruženju, a ostali smo oaza mira na Balkanu. I zato smo danas primjer svima pa i Evropi šta znači međuvjerska i međunacionalna tolerancija. Ona znači stabilnost, ona znači suživot i ona znači izvanredan preduslov za dalji razvoj jednog društva i jedne zajednice. Ali da bi sačuvali mir, trebalo je i hrabrosti i političke vizije. Da bi se on sačuvao, sa hrabrošću i vizijom Demokratske partije socijalista na čelu sa našim predsjednikom Milom Đukanovićem, mi smo uspjeli da sačuvamo mir i da sačuvamo naš suživot. I zato mir ima neprolaznu, stalnu i neprocjenjivu vrijednost. I zato je to i danas naš najjači argument u svim kampanjama. Mi smo sačuvali mir i obnovili državnost. Obnovili smo državnost naše zajedničke kuće. Kuće u kojoj ne živimo u odvojenim sobama, nego tople kuće kao našeg zajedničkog doma gdje živimo svi zajedno, bez obzira ko se kojem Bogu moli i ko koje ime nosi i ko poštuje svoje običaje na ovaj ili onaj način. Nakon obnove državnosti, Crna Gora je na putu napretka na pragu Evropske unije i NATO članstva. A naše bijelo polje, to su rekli i prethodnici, postalo je moderan grad, postalo je regionalni centar. U bijelom polju žive umni i mudri ljudi, koji su u svim teškim vremenima znali da odgovore zrelo, znali da odvoje istinu od laži, znali da odvoje bolje od goreg, znali da odvoje argumente i činjenice od populističke priče dnevno-političke, znali da odvoje političku iskrenost od političke podvale. Znaju građani Bijelog polja da se na ovim lokalnim izborima u Crnoj Gori ne brani samo DPS, već se brani građanska Crna Gora, a u to ih je ubijedila ikonografija iz Berana, najava SDP-a i pozitivne,
da će praviti koaliciju s onima koji svoju pobjedu proslavljaju sa uzvicima mržnje i namirama osvete prema manjinama ikonografijom koja ne pripada biću građanske Crne Gore. To je jasna poruka da se na taj način i sa tim partnerima ne može graditi građanska Crna Gora. Građani Bijelog Polja i Crne Gore su to dobro razumjeli i prepoznali u namjeri SDP-a i pozitivne da prave koaliciju sa ovim snagama, u stvari nude građanima Crne Gore i građanima Bijelog Polja političku podvalu. Ja nemam sumnje da će moji sugrađani, rekao sam i to na početku, kao i uvijek, zrelo, umno, mudro i pametno i 25. maja odgovoriti zrelo za evropsko Bijelo Polje. Naravno, to nas obavezuje da još ovih nekoliko dana i ovaj posao koji nam je preostao odradimo zrelo, da bi 25. maja naveče sve bilo zrelo, beričetno, srećno i uspješno. Živjeli moji Bijelopoljci!